Dobar vam dan. Gledate vijesti Osječke televizije. Sutra će se zbiti jedan od povijesnih događaja za ovaj kraj, a to je svečano otvorenje autoceste Slavonika, dionice od Đakova do Osijeka, a otvorit će ju predsjednik hrvatske vlade dr. Ivo Sanader. Rečeno je to između ostaloga na konferenciji za novinare Hrvatske demokratske zajednice. Otvorenje je najavljeno za 13 sati i 30 minuta, a vrijednost radova na ovoj dionici dugoj 32,5 km iznosi 2 milijarde i 200 milijuna kuna. Tijekom konferencije za novinare, pored najave ostalih vrlo vrijednih planiranih ili radova na prometnicama koji su u realizaciji, službeno je potvrđeno kako je nakon konsultacija s vrhom stranke gradski odbor HDZ-a jednoglasno odlučio kako ostaje u koaliciji s HSP-om i HSU-om u Osijeku. Svečanom sjednicom općinskog vijeća obilježena je 16-godišnjica utemeljenja općine Petrijevci, na kojoj je između ostaloga potpredsjednik sabora Vladimir Šeks proglašen počasnim građaninom ovog naselja nadomak Osijeka. Općina Petrijevci jedinstvena je u Hrvatskoj po tome što je od njenog utemeljenja 1993. godine do danas na vlasti isto poglavarstvo s načelnikom Ivom Zelićem, a koje uz potporu središnje državne vlasti uspješno realizira brojne kapitalne projekte. Nakon odvodnje i javne rasvjete, zadnji je projekt sinoć otvorena nastavno-športska dvorana. Trodjelna višenamjenska dvorana površine 2000 četvornih metara vrijedna je 16 milijuna kuna, od kojih su čak 13 milijuna osigurala resorna ministarstva. Pod sloganom Djela, a ne riječi, predstavljen je izborni stožer Hrvatske stranke prava grada Osijeka za skorašnje lokalne izbore, a na kojima kao kandidat za gradonačelnika izlazi aktualni gradonačelnik Anto Đapić. Pored predstavljanja izbornoga stožera, koji pod predsjedanjem Marija Opačka za sada broji 26 članova, članovi HSP-a, ujedno i članovi gradskog poglavarstva Mirjana Smoje i Tone Papić, podsjetili su na brojne započete i završene kulturne, gospodarske, urbanističke i druge projekte u proteklom četverogodišnjem razdoblju. Predsjednik HSP-a Anto Đapić naglasio je kako stranka na svibanjske izbore izlazi potpuno smireno i spremno, te kako vjeruje da sa svojim koalicijskim partnerima može pobijediti već u prvom izbornom krugu. Sajam lova, ribolova i kontinentalnog turizma svečano je otvoren u Osječkoj sportskoj dvorani Jug 2. Poduzeće Osječki sajam po šesti je put uspjelo uz pomoć grada Osijeka, županije te ministarstava turizma i regionalnog razvoja realizirati sajamsku manifestaciju koja je izrasla u najveću te vrste u Hrvatskoj. Na 1500 četvornih metara zatvorenog i 4000 otvorenog sajamskog prostora oko dvorane Jug 2 smjestilo se gotovo 125 izlagača, od čega 12 iz inozemstva. Sajam je otvoren do nedjelje 19. travnja do 19 sati, a za sve su posjetitelje parking i ulaz besplatni. U prostorijama Đakovačkog vodovoda Ante Raspudić, predsjednik nadzornog odbora, te Dinko Hrehorović, direktor Đakovačkog vodovoda, sazvali su konferenciju za novinare kako bi upoznali javnost sa netransparentnim poslovanjem stare uprave na čelu s bivšim direktorom Vladom Korenom. Riječ je o navodno pronevjerenih preko 5 milijuna kuna namjenskih sredstava, a cijela je kriminalna djelatnost obavljana za vrijeme upravljanja gradom stare gradske vlasti na čelu s bivšim gradonačelnikom Zoranom Vinkovićem, rekao je Raspudić. Sva saznanja uprava Đakovačkog vodovoda predoći će i državnom odvjetništvu. Crkva Isusa Krista Svetaca posljednjih dana osigurala je donaciju invalidskih kolica koju je primio Hrvatski crveni križ u Zagrebu. 61 nova kolica bit će podijeljena društvima Crvenoga križa s područja Osječko-baranjske županije. Riječ je o novim invalidskim kolicima različitih veličina. 21 kolica primit će Osječki dom za psihički bolesne ljude, dok su u klubu roditelja i djece s teškim invaliditetom Novi dan donirana 4 kolica. Do sada je u protekle 2 godine, uključujući i ovu donaciju, podijeljeno 226 invalidskih kolica osobama s područja naše županije. Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno, nestabilno i malo svježije vrijeme. Puhat će umjeren jugozapadnjak, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 11 do najviših dnevnih 22 Celzijeva stupnja.